Bok, ja sam Maja, a ovo je Sunči. Danas vas vodimo kroz proces učenja na kućni boks, sigurno mjesto vašeg najboljeg prijatelja u vašem domu. Psi vole provoditi vrijeme s nama, ali im isto tako ponekad treba i samotno mjesto na kojem se mogu opustiti i odmoriti. Na tom mjestu se osjećaju sigurno i zaštićeno i tamo se lakše nose sa stresom. Psi koji žive na dvorištu za takvo mjesto odabiru svoju kućicu, dok za pse koji žive u stanu ili kući preporučamo kućni boks. Boks može biti platneni, plastični ili metalni, ovisno o tome koliko je pas sklon žvakanju i trganju svojih stvari. Metalni boks je čvršći i stabilniji, a takav boks je potrebno prekriti plahtom ili dekom kako bi pas imao dojam da se nalazi u zatvorenom prostoru. Boks psu pruža utočište, postaje njegovo sigurno mjesto na koje može otići kad god se osjeća nesigurno ili treba mir. No, na boks ga je prvo potrebno naučiti. Ukoliko psa zatvorite u boks bez da ste ga priviknuli na boravak u njemu, može doći do kontraefekta i izazvati averziju kod psa prema boksu. Držite se sljedećih savjeta i učenje će sigurno proći glatko. Boks je potrebno smjestiti u prostoriju koja nije previše prometna i koju se vi odmarate i opuštate. To je na primjer spavaća soba. U početku boks držite cijelo vrijeme otvorenim, tako da pas može ući u njega i izaći kad on to poželi. U boks stavite jastuk ili dekicu vašeg ljubimca kako bi poprimio njegov miris i kako bi mu bio udoban. Osim ležaja, u boks možete staviti i najdraže igračke vašeg psa, to će ga dodatno motivirati da uđe u boks i provede neko vrijeme u njemu. Kada samostalno uđe u boks, u njemu ga obilno nagradite najdražim poslasticama, tako da boks poveže isključivo s pozitivnim iskustvom. Isto tako možete mu dati i žvakalice kako bi u boksu proveo još više vremena. Uz poslastice u boks mu stavite i zdjelicu s hranom. Svaki obrok koji tamo pojede u miru pomoći će mu uvidjeti prednosti kućnog boksa. Nakon što ste određeno vrijeme proveli na ovaj način povezujući boks s pozitivnim asocijacijama i nakon što ste se uvjerili da se pas naučio opuštati u njemu, slobodno ponekad zatvorite vrata boksa. Kad pas samostalno uđe u boks i odluči u njemu odspavati, to je idealna prilika da pokušate zatvoriti vrata. Isto možete probati i dok pas jede obrok u boksu. Kad zatvorite vrata, obavezno ga dodatno nagradite, da potvrdite da je boravak u boksu za njega dobar i da mu donosi samo pozitivne stvari. Za početak vrata držite zatvorena svega par sekundi, a kako se pas opušta, tako produljite i vrijeme koje ostaje zatvoren. Ukoliko primijetite da je u nekom trenu psu postalo previše i da traži van, vratite se korak unatrag. S vremenom će pas uvidjeti da je boks samo njegovo sigurno mjesto za opuštanje ili igru. Jednom kada prihvati boks kao svoju kućicu unutar kuće, moći ćete ga ostaviti zatvorenog i po nekoliko sati. Osigurajte zato da je boks dovoljno velik da se pas može ispružiti dok spava, ustati bez da je pogrbljen i protegnuti noge ako poželi. Isto tako, obavezno mu osigurajte dovoljne količine vode dok vas nema. Kućni boks je odličan način za umiriti psa, pomoći mu da se osjeća sigurno i osigurati mu njegovo mjesto za odmor na kojem ga nitko neće uznemiravati. Pas koji je pravilno naučen na prednosti boksa, samostalno će u njega odlaziti kad god se osjeća umorno ili nesigurno. Dajte svom psu priliku da se navikne na boks i olakšajte mu stresne situacije sigurnim mjestom koje je samo njegovo. Vaš će vam pas biti zahvalan, a vi opušteni, pogotovo u situacijama kada vam je kuća puna gostiju, jer znate da se u svakom trenutku može povući na svoje mjesto ukoliko osjeti potrebu za tim. Do idućeg puta želimo vam miran san. Pozdrav!